Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Poznata je činjenica da kod tjelesnih fizičkih bolesti postoje mnogi uzroci i različita oboljenja, te shodno tome i različite specijalizacije i razni specijalisti. Nikad niko pametan neće otići kod zubara da mu obavi neku operaciju ili kod hirurga da mu popravlja zube. Isto tako su i kod mentalnih oboljenja raznovrsni uzroci i raznoliki problemi. Nisu svi mentalni problemi uzrokovani džinima i sihrima kao što to neki misli. Nisu jadni džini krivi za sve naše probleme i sve naše nedaće. Za razliku od tijela, ljudska psiha i ljudska duša nemaju krv niti urin, čije bismo uzorke upotrijebili i napravili analize koje će nam pomoći u davanju dijagnoze. Zato odrediti vrstu oboljenja, ponuditi adekvatno liječenje, uputiti oboljelu osobu na pravu i stručnu adresu nije nimalo lagan posao i zahtjevnije je nego kod tjelesnih bolesti. Pogrešna dijagnoza kod mentalnih problema i pogrešno tretiranje bolesnika mogu usporiti i otežati njegovo liječenje, pa nekad čak mogu biti pogubni za njega. Davanje dijagnoze, ako se uopće može uporediti, jeste poput izbora pravog puta ka našem cilju. Ako, na primjer, iz Sarajeva trebamo stići do Bihaća, onda je naš put preko Visokog Kaknja i tako dalje, a ne kao što bi neko mogao dati uputstvo pa da se krene preko Foče. Jel? U tom slučaju će skroz da uspori njegovo stizanje do cilja, pa možda čak umjesto u Bihaću osoba završi u nekim planinama ka Crnoj Gori. Ovdje naglašavamo da kada govorimo o donošenju ispravne dijagnoze kod mentalnih problema, ne govorimo da je neophodno, kako to neki učači ili duhovni iscijelitelji i tako dalje rade, da je neophodno brzo donijeti sud o kojem se sihiru radi, gdje se taj sihir nalazi, koga je postavio, čak se daju sudovi koliko ima džina u tijelu, koji su džini u pitanju i tako dalje. To su klizava i opasna polja gdje se itekako mora biti oprezno. Bolje je u takva područja uopće ne zalaziti jer se radi o gajb nevidljivom i ne mogu se o tome imati pouzdane informacije. Kada govorimo o važnosti ispravne dijagnoze, prije svega ovdje mi ciljamo da je na početku potrebno odrediti kakva vrsta oboljenja je u pitanju, da li se radi o fizičkom tjelesnom oboljenju, gdje se obraćamo medicini ili medicinarima, da li se možda radi o bolesti psihičke naravi, gdje se obraćamo struci psiholozima, psihoterapeutima, psihijatrima i tako dalje, ili se možda radi o nekoj vrsti sihirsko-džinskog djelovanja gdje se osoba uspješno liječi uz Allahovu pomoć Kur'anom. S tim da može biti i pitanju i četvrta vrsta oboljenja gdje se radi o kombinaciji sihirsko-džinskog djelovanja, psihičkih problema i tako dalje. Ovdje želimo da ukažemo i naglasimo potrebu razmišljanja, opreza i savjetovanja prije odlaska nekome na alternativna liječenja. Nije naše mentalno zdravlje komad tijesta, pa da ga svaka neučena ili priučena osoba mijesi, razvija, razvlači i oblikuje kako želi. Upućeni su u neke slučajeve gdje su pojedini nestručni i neiskusni iscijelitelji godinama tretirali osobu, uz tvrdnje da se radi o džinskim napadima, a u stvari se na kraju pokazalo kako se radi o psihičkim problemima koji se uz Božju pomoć rješavaju tretmanom struke psihologa, psihijatra, psihoterapeuta i sl. Osoba koja liječi Kur'anom naravno da se mora duhovno uzdizati i stalno raditi na sebi, približavati se Allahu uzvišenom koji daje lijek, ali je u najmanju ruku neozbiljno da se neko bavi duševnim liječenjem, a da nema pojma o osnovama psihologije, pa čak da i ne priznaje psihologiju kao nauku. Također desi se suprotno da osoba ima neku vrstu napada iz duhovnog svijeta, da li to sihri, urok, zavis ili nešto slično tome, što se može uspješno liječiti uz Allahovu pomoć Kur'anom, ali pacijent završi na psihijatriji uz enormne količine lijekova
koji ga lagano pretvaraju u biljku. Dakle, da budemo jasni, kada osoba mentalno oboli, kada ima mentalne probleme, prvo se obraća medicini. Bilo da je to u pitanju tjelesno oboljenje ili mentalno oboljenje, a ne hodžama ili kobajagi vidovitim osobama, nekim duhovnjacima, ljekarima na daljinu i sl. Međutim, isto tako, postojanje džina i sihira jeste činjenica potvrđena izvorima islama, Kur'anom i sunnetom, tako da vjernik, bio on ljekar, psiholog, psihijatar, ne smije ignorisati tu činjenicu i potpuno isključiti tu mogućnost. Mislim da možemo zaključiti kako je najefikasnije, pogotovo kod složenih situacija, da postoji saradnja i da postoje konsultacije između spomenutih stručnjaka iz oblasti psihologije, psihijatrije i onih koji liječe Kur'anom. Dakle, neophodan je, da tako kažemo, multidisciplinarni pristup, to jest konsultacije više vrsta stručnjaka i više vrsta nauka i disciplina.